Dobra večer, poštovani gledatelji. Počinje dnevnik, evo što izdvajamo. Na današnji dan, 10. lipnja 1993. u mjestu Podgradina pored Viteza, ubijeno je 8 djece hrvatske nacionalnosti. Njih je pogodila granata koja je došla s položaja koji je držala takozvana armija Republike Bosne i Hercegovine. 55 novozaraženih, 6 preminulih. U HNŽ-u bez novozaraženih, Novalić najavio dolazak 500.000 doza kineskog cjepiva. U Mostaru održan 4. po redu sajam braniteljskih zadruga. Sudjelovao 51 izlagač iz naše zemlje, ali i susjedne Republike Hrvatske. Tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas posjetio središnju Bosnu, istaknuo kako će Republika Hrvatska i dalje podržavati projekte u toj sredini. Gost Dnevnika Plus, akademik Božo Žepić. Na današnji dan, 10. lipnja 1993. u mjestu Podgradina pored Viteza ubijeno je 8 djece hrvatske nacionalnosti. Njih je pogodila granata koja je došla s položaja koji je držala takozvana armija Republike Bosne i Hercegovine. Djeca su poginula na igralištu tijekom igre, a za ovu tragediju koja se dogodila dok je trajalo primire Hrvatskog vijeća obrane i armije, nitko nije odgovarao. Današnje odavanje počasti za nevino nastradalu djecu pratila je naša Olivera Dimač. Polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća na spomen obilježju osmica i svetom isom, danas je u Vitezu obilježena tužna godišnjica pogibije 8 djece. Djeca su poginula ovdje na dječjem igralištu između svojih kuća od granate koja je ispaljena sa položaja armije Republike Bosne i Hercegovine. Dogodilo se to na današnji dan 10. lipnja godine 1993. u 20 sati i 45 minuta. Samo dan nakon što je potpisano primirje između dvije vojske. Na taj dan na igralištu je bilo 14 djece. Od eksplozije granate na licu mjesta smrtno ih je stradalo 5. Troje ih je preminulo u bolnici, a 6 je ranjeno. Bila su to djeca starosne dobi između 9 i 15 godina. Za taj zločin počinjen prije 28 godina ovdje u Vitezu još uvijek nitko nije odgovarao. To je ono što najviše boli roditelje, obitelji poginulih, ali i sve Hrvate Viteza. Razorna moć granate vidjela se po tomu što su roditelji svoju djecu prepoznavali po odjeći i obući. U spomen na poginulu djecu Sanju Garića i njezina brata Milana, Sanju Križanović, Augustinu Grebenar i njezinog brata Velimira, Dragana Ramljaka, Dražana Čečuru i Borisa Antičevića. I danas se molilo na svetoj misi koju je kod spomen obilježja osmica predvodio viteški župnik fra Velimir Bavrka. Tužan je ovo dan za Hrvate Viteza, osobito za roditelje i obitelji poginule djece. Prije svete mise, članovi obitelji, prijatelji, sugrađani, kao i predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata i predstavnici izvršno-političke vlasti položili su vijence i upalili svijeće. Ovom tužnom događaju danas je nazočio i državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas. Poslušajmo izjave. Otac dvoje djece, kćerke Sanje i sina Milana. Evo, ja mislim da je suvišno pitati kakav je ovo dan za vas, ali evo, prošlo je 28 godina. Kako se vi osjećate? Kao i svake godine. Kao i prvi, kao. Jednako uvijek isto. Normalno. Evo, još uvijek nikad nije poznato od koje ovo... Ma nikada. Bilo vam bilo lakše da saznate? Ma možda i ne bi. Ne bi volio možda i... Ne znam. To emocije prevladaju. Bolje je da ne znam. Nakon toliko godina djeca su ubijena zločinačkom granatom armije Bosne i Hercegovine i nažalost ova pravda zemaljska nema pravde kad ovakvi zločini do sad nisu sankcionirani barem ovim zemaljskim sudovima, ali jasno nama svima koji dolazimo ovdje da posjetimo sve one koji su odgovorni, koji trebaju to raditi, da to napokon trebaju raditi, a barem malo da roditeljima i prijateljima, rodbini olakšavamo ovaj trenutak, jer mogu misliti kako im je doživljavati svake godine, svaki trenutak života. Puno ovakvih posjeta, puno ovakvih susretanja, puno ovakvih žalovanja sam vidio u svom životu. Dakle, od mog rodnog Vukovara pa evo ovdje do Središnje Bosne, do Viteza, gdje mi je uvijek
jako drago doći. Jer središnju Bosnu doživljavam posebno, imam tu puno prijatelja, ali doživljavam je posebno u kontekstu svega onog što se prije 30 godina događalo na ovim prostorima. A ovo danas, gdje smo svi zajedno u sjećanju na osmoro nevine dječice, pokazuje što je rat i kakvo zlo on sobom nosi. Ne samo obiteljima, što je u ovom trenutku najgore, i niko drugi osim njih ne zna kako se nose svih ovih godina. Pa iskreno da budem, to je sramota i poraz čitave Bosne i Hercegovine. Ja sam u vrijeme dok sam bio zastupnik u Županijskom saboru Središnje Bosne inicirao pokretanje, dakle, procesuiranja ratnih zločina i na, dakle, na ovom mjestu gdje se nalazimo, dakle, za ovaj zločin, ali za sve zločine počinjene nad hrvatskim narodom Lašvanske doline. Nažalost, kažem, još uvijek nakon 28 godina nemamo odgovore. Bojim se da mnogi ne tragaju za tim odgovorima i to je poraz ne Hrvata, to je poraz Bosne i Hercegovine kakva je, dakle svih naroda koji žive u Bosni i Hercegovini. Počast nevino stradaloj djeci danas su odali i politički dužnosnici. Na svom Twitter nalogu oglasio se i predsjednik HDZ-a i HNS-a Dragan Čović. Oglasili su se i predsjednik Hrvatske i premijer Zoran Milanović i Andrej Plenković. A saborski zastupnik Nino Raspudić danas je o ovom nemilom događaju govorio u Saboru Republike Hrvatske. Tihomire, toliko za sada iz Viteza sa godišnjice stradanja nevine djece. Hvala kolegici Oliveri. A u Bosni i Hercegovini danas je zabilježeno 55 novozaraženih i 6 preminulih. U Županiji Hercegovačko-neretvanskoj danas nije bilo zaraženih, a vlada Federacije Bosne i Hercegovine upoznala je danas javnost o nabavci cjepiva protiv koronavirusa. Riječ je o 500.000 doza cjepiva Sinopharm. Federacija je izravno pregovarala s Kinom za ovu nabavku. Dok su zemlje u regiji cijepile veći broj stanovnika, u Federaciji Bosne i Hercegovine jednu dozu primilo je samo 165.000 stanovnika, a drugu 30.000. Za sve koji su primili prvu dozu, osigurana je druga. Nabavkom pola milijuna Sinopharm cjepiva trebale bi se zadovoljiti potrebe stanovništva u Federaciji. Plan vlade je nabavka i drugih cjepiva. Ono što je veoma bitno kazati jeste da je vlada Narodne Republike Kine odobrila izvoz Federaciji Bosne i Hercegovine svih pola miliona doza vakcina. Kao što je javnosti poznato, svugdje u svijetu države nabavljaju vakcine. Javnost treba znati da je vlada Federacije Bosne i Hercegovine poduzimala, poduzima i poduzimaće sve aktivnosti da za građane Federacije nabavi vakcine. Nikad nismo odustali niti od jedne mogućnosti za nabavku vakcina. Pfizer pokušavamo nabaviti u saradnji sa državnim nivom, a sa vladom kantona Sarajevo radimo na nabavci Sputnik V preko Ruskog fonda. Pregovori se vode i s Pfizer cjepivom. Čak 1.200.000 doza je planirana nabavka, od kojih bi 1.000.000 doza išlo u Federaciju, a ostatak u Republiku Srpsku. Direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije govorio o skladištenju cjepiva, koje nije ni malo lagan posao. Imajući u vidu cijenu cjepiva, uvjete skladištenja, čuvanja, a kasnije, ako istekne im rok i uništavanje, jer se medicinski lijekovi moraju platiti uništavanje, nije to baš obično smeće, mi moramo biti vrlo oprezni s nabavkom, čim bržom distribucijom i u konačnici da se ne dogodi nam da ostane nam cjepiva. Moram vam reći do sada da smo mi do sada sve cjepiva što su došla su se potrošila. Skoče Bušić ističe kako je velika zainteresiranost građana za cijepljenje, te da su sva cjepiva dobra. Ipak žele ispitati mišljenja građana koje cjepivo oni žele. Objasnio je zašto se Federacija odlučila za Sinopharm. Sinopharm rok cjepiva je jako dug, 2 godine. Tako da se može čuvati u normalnome od 2 do 8, 2 godine, što nama jako odgovara, jer mreža Zavoda za javno zdravstvo po županijama i po domovima zdravlja koji provode cijepljenje imaju kapacitete da čuvaju cjepivo, što je vrlo važno. Trenutna epidemiološka situacija je više nego povoljna. Dr. Skočibušić ističe kako je moguće da dođe do 4. vala na jesen, ali on ne bi trebao biti opasan s obzirom na broj cijepljenih osoba i onih koji su prebolili koronavirus. Milorad Dodik održao je danas sastanak s kineskim veloposlanikom u našoj zemlji. Razgovaralo se o suradnji dvije zemlje, ali i o imenovanju novog visokog predstavnika Kristijana Šmita. Mi smatramo da bez rezolucije
Savjeta bezbednosti, nema relevantnog imenovanja visokog predstavnika i da sve bi drugo bilo špekulacija koju ćemo se mi suprotstaviti u smislu da nećemo prihvatiti tako neko imenovanje. Šta je ambasador rekao? Bez obzira, dakle, moje bilo, Kina je naravno aktivna članica Savjeta bezbednosti, stalna članica. Mogli smo da vidimo i pozdravljamo nastup njihovog ambasadora na prije dva dana završenoj sjednici Savjeta bezbednosti. Kina je zemlja koja ima potpuno ravnotežen politički pristup i Kina je zemlja koja je poznata po činjenici da se ne miješa u unutrašnje stvari. Kina podržava suverenitet, neovisnost i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Mislim da građani BiH imaju dovoljno mudrosti i razuma da samostalno rješavaju svoja pitanja. Tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas boravio je danas u posjeti Središnjoj Bosni. Kazao je kako će Hrvatska i dalje nastavljati podržavati projekte u ovoj sredini. Kako bi žitelji Novog Travnika, napose mladi, ostajali u zavičaju, treba im solidan posao, te će daljnje osposobljavanje poslovne zone Neobarje ostati u središtu pozornosti općinske vlasti. Da kroz ovo vrijeme i kroz buduće planiranje pokušamo ostvariti one značajne stvari u Novom Travniku, izgradnju određene infrastrukture koja će na određen način pomoći našim ljudima da ovdje žive, ostanu i grade, tako da u tom kontekstu za vas koji možda niste pratili taj dio, evo u početku ovog mandata imamo jedan značajan interes domaćih investitora za ulaganje u našu poslovnu industrijsku zonu Neobarje. Naravno da se mi suočavamo sa problemima i sa svim drugim aktivnostima koje nisu realizirane u prethodnom razdoblju. Nakon tri godine sam u Novom Travniku i drago mi je što mogu podržati načelnika Duju, jer je mladi sposoban čovjek, a takvi u politici moraju doći u prvi plan, istaknuo je tajnik Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Sve projekte koje ćemo zajedno u suradnji sa načelnikom, odnosno cijelom općinom Novi Travnik, pokušati realizirati, bit će projekti koji su kreirali i osmislili općina, odnosno stanovnici Novog Travnika. Sve ono što je prioritet, mi ćemo to prihvatiti u skladu sa mogućnostima Republike Hrvatske, Središnjeg ureda i vlade. Pokušat ćemo doista realizirati kako bi, velim, Novi Travnik bio mjesto ugodno za život svima. Milas je naglasio kako je vlada Republike Hrvatske u proteklih 6 godina u razvoj Novog Travnika uložila oko 5 milijuna kuna. Sredstva su izdvojena za početak gradnje zdanja srednje škole, područne ambulante u Bučićima, obnovu dječjeg vrtića, gradnju igrališta za djecu i mlade, uređenje trga Drinskih mučenica. Prioriteti su uvijek, dakle, projekti, ono što služi ljudima, ono što koristi ljudima, a u nekoj bliskoj budućnosti upravo sa načelnikom Dujom, sa općinom i središnjim uredom dogovorit ćemo koji će to biti prioriteti, koji će projekat biti prvi koji ćemo pokušati realizirati. Postoje neki koji su već duže vrijeme u kontinuitetu, kao što je srednja škola, i gledat ćemo što i kako i na koji način da to što prije privedemo kraju na korist svih onih koji trebaju danas sutra koristiti to. Kasno poslije podne izaslanstvo Republike Hrvatske je posjetilo i općinu Vitez. Među ostalima položilo je vijenac na spomen obilježje Osmica, te bilo na misi zadušnici za osmero ubijene djece, čiji je život tako surovo, tako bezdušno na današnji dan prije 28 godina prekinula granata ispaljena s položaja takozvane armije RBiH. Danas je u Mostaru na sjednici gradskog vijeća razgovaralo se o mogućim rješenjima regionalne deponije Uborak. 8 domaćih i stranih tvrtki predstavilo je svoj način zbrinjavanja otpada. Rješavanje komunalnog pitanja u Mostaru nije jednostavan problem, a gradsko vijeće ima kapacitet, poručeno je s današnje sjednice. Regionalna deponija Uborak je od danas glavna tema gradske uprave. Zaključak je današnje sjednice gradskog vijeća u Mostaru. Zacrtat ćemo, kako sam rekao, smjer jedan u kojem ćemo ići, uključiti struku. Mislim da ovo gradsko vijeće baš ima dobar kapacitet za riješiti problem koji je možda i u nekakvim gradovima koji su jednostavniji nego Mostar neriješen. 8 firmi koje su se prijavile da izvrše prezentaciju vijećnicima gradskog vijeća grada Mostara o načinu zbrinjavanja otpada kako oni to rade u svojim zemljama i firme koje se bave tom djelatnosti. Nadam se da ćemo poslije tih prezentacija 8 ovih firmi iz te oblasti imati i
konkretne zaključke ove današnje sjednice Gradskog vijeća grada Mostara. Gradonačelnik je dodao kako ima želju u kojem smjeru treba ići rješavanje ovog problema, ali osim Gradskog vijeća i Gradske uprave u rješavanje problema su uključene i više razine vlasti u smislu zakonodavnih obveza jer se mora poštovati sva zakonska regulativa. Vidjeli ste da je danas prezentiran mogući plan prilagodbe deponije koji je u stvari jedan scenarij šta bi se trebalo u sljedeće 3 ili 5 godina raditi. Ono što je moja nekako poruka, bez obzira kakav bude plan prilagodbe, građani se ne trebaju strašiti da ako se usvoji nekakav duži plan prilagodbe, da će se to koristiti na način da mi nećemo ništa raditi. Znači, kako god plan da se usvoji, tema deponije je od danas top tema gradske uprave i rješavat će se do momenta rješenja. Gradonačelnik je kazao kako će i Mostarci morati promijeniti navike kakve su do sada imali. Smeće stavljamo u kontejner bez obzira šta je, znači morat ćemo malo razgovarati i o primarnom prikupljanju otpada, o reciklaži na mjestu prikupljanja, odvozu tog otpada, sortiranju na deponiji, odlaganju na deponiji, obradi prije odlaganja. Znači, puno je nekakvih momenata i točaka koje trebamo riješiti kako bi sutra imali jedan normalan grad, uređen grad, europski grad bez ovoga komunalnog problema. Omer Hujdur iz udruge Jer nas se tiče nezadovoljan je sjednicom jer to nije ono što su očekivali, kazao je. Oni guraju plan 2 ovog plana prilagodbe, ne znam koliko ste upoznati u tom dijelu, koji daje mogućnost neograničenog odlaganja gore, gdje nije definisan uopšte rok gašenja deponije Uborak. Svi su priznali da imaju štetan utjecaj, svi priznaju da štetno djeluje na okolinu, da štetno djeluje na grad Mostar, na ljudske živote, ali hoće i nastoje da izguraju neograničeno odlaganje gore. Hoće ponovo da prevare ove građane grada Mostara. Hujdur je kazao kako je zadnja studija prilagodbe pokazala kako deponija Uborak uzrokuje ogromne probleme za stanovništvo Mostara. Sva nalazišta podzemnih, znači ispitivanja podzemnih voda pokazala da su zagađene teškim metalima, cinkom i bakrom. Sve analize tla u deponiji, oko deponije su pokazale zagađenost isto teškim metalima po 4 puta više od dozvoljenog. Uzrok, posljedica toga je porast broja karcinoma na području grada Mostara, posebno Bijelog polja, što su danas konstatovali i doktori koji su bili u vijeću. Drugi problem koji smo utvrdili jeste da sve više djece sa posebnim potrebama dolazi sa područja Bijelog polja. Ovu tematsku sjednicu oko deponije Uborak inicirali su građani iz udruge Jer nas se tiče. Mostarski gradonačelnik je kazao kako će se još do kraja dana znati rješenje za ovaj gorući problem u gradu na Neretvi. Na šetnici Nikole Šubića Zrinskog u Mostaru održan je 4. po redu sajam braniteljskih zadruga. Sudjelovao je 51 izlagač s područja Hercegovačko-neretvanske, Zapadno-hercegovačke, Herceg-bosanske, Srednjo-bosanske županije te izlagači iz Republike Hrvatske koji su predstavili aktualnu ponudu domaćih proizvoda. Promoviranje braniteljskog zadrugarstva i drugih modela društvenog uključivanja i afirmiranja branitelja dobra su prilika za spoznaju o gospodarskim potencijalima ove populacije, njihovog poslovnog predstavljanja i umrežavanja, te popularizacije njihovih proizvoda. Korona nije utjecala na rad branitelja. Branitelji su i dalje radili, možda i više nego što su prijašnjih godina. Međutim, problem je u plasmanu tih proizvoda i tržištu. Znate svi da je bila blokada, ograničeno tržište i samim tim ono što su proizveli im je obezvrijeđeno. Ali evo, ovo je jedna prilika gdje se mogu pokazati da vidimo šta smo to mi, branitelji i ostali, radili tokom prošle godine, šta smo napravili s našim rukama, šta smo uradili da narod vidi, da oproba. Širok je spektar ponude od, nabrojaću, od svježeg voća i povrća do prerađevina, od isti, od džemova, sokova, likera, od aromatičnog bilja, od svijeća i tako dalje. Znači, širok spektar. Hvala Bogu, dočekali smo da možemo se ponovo okupiti, što je jedno
jedno veliko osvježenje i evo branitelji su na adekvatan način odgovorili. Četvrti sajam braniteljskih zadruga i proizvoda, doista držim da će svi danas imati što naći za sebe, pogledati, a nama kao ministarstvu je najbitnije da kroz ovaj sajam rastemo, jačamo, a samim tim očekujemo i da jačaju naši branitelji u svom poduzetničkom duhu i radu. Četvrti sajam braniteljskih proizvoda okuplja nešto iznad 50 izlagača i imamo doista i goste iz Republike Hrvatske, goste iz susjednih županija, imamo par gostiju iz Bosne, a moramo se pohvaliti da je ostalo sve naša snaga domaća. Cilj sajma je promoviranje zapošljavanja branitelja i njihova psihosocijalna rehabilitacija kako bi se kroz rad reintegrirali u društvo i stvorili pretpostavke za kvalitetnije uvjete života svojih obitelji. Nama kao ministarstvu je da podržavamo takve ideje i inicijative, da stvaramo jedan institucionalni pravni okvir i da im pomognemo da se oni kao takvi educiraju i pozicioniraju na tržištu kako bi njihovi proizvodi bili što bliži našim kupcima, odnosno našim građanima. Posebno ističem da smo već 2019. prije pandemije imali edukativnu tribinu kratkih lanaca opskrbe i da smo to na prošlogodišnjem virtualnom sajmu u cijelosti iskoristili i da danas imamo online platformu gdje braniteljske proizvode možemo kupiti online. U sklopu današnjeg programa dodijeljene su i zahvalnice za potporu braniteljskoj populaciji i organizaciji sajma. Ministar branitelja Oliver Soldo uručio ih je zapovjedniku prve pješačke pukovnije oružanih snaga BiH brigadiru Martinu Pažinu, mostarskom gradonačelniku Mariju Kordiću i ministru MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije Slađanu Bevandi. Iz Mostara odlazimo u Ljubuški gdje je danas potpisan ugovor o rekonstrukciji starog grada, čime će postati siguran za turiste. Uskoro će biti raspisan i natječaj za drugu fazu projekta u rimskom vojnom logoru Bigeste, a više informacija zna naša Ana Lukač. Potpis na ovom ugovoru znak je da počinje važan projekt za Ljubuški. Riječ je o rekonstrukciji i konzervaciji starog grada i obnovi bočnog zida na Ljubuškoj tvrđavi. Ukupna vrijednost ugovora iznosi oko 780.000 maraka. Rok izvođenja je 12 mjeseci, treba zasjati u punom sjaju i mislim da je to za Ljubuški velika stvar. Mi dosta nismo bili u mogućnosti da možemo tu tvrđavu turistički valorizirati, nismo mogli tu dovoditi posjetitelje koji je njihova sigurnost je bila ugrožena, baš zbog toga centralnog dijela koji je u dosta lošem stanju. Pa projekat je prilično zahtjevan, ali mislim da su svi radovi koji će biti unutar ovog projekta, izuzev jednog malog dijela, već urađeni unutar ovog projekta s početka ove godine. Današnje potpisivanje ugovora o rekonstrukciji starog grada i tvrđave prva je faza projekta. Drugi dio aktivnosti odnosi se na rimski vojni logor Bigeste u Gračinama, gdje se planira izgradnja posjetiteljskog centra s 3D virtualnom stvarnosti, replikom rimskih vojnika, muzejem iz antičkog doba i vidikovcem s pogledom na logor. Idemo sad do kraja ovog mjeseca raspisivanje tendera za izvođača radova koji isto moraju biti licencirane firme koje su licencirane kod Federalnog ministarstva prostornog uređenja. Tako da evo, mi se nadamo da će za nekih mjesec i pol dana početi i radovi dolje na posjetiteljskom centru. Novac, strpljenje i struka. Recept su za obnovu starih gradova. Tvrđava je simbol Ljubuškog i mora se sačuvati budućim generacijama i ljepota koja se svakako treba pokazati turistima. U sklopu druge večeri manifestacije Dani Tolise na rasporedu su bili književni i kazališni sadržaj, dodijeljena je književna nagrada Fra Martin Edić i prikazana je kazališna predstava Ambrina Gostiona. Na ovogodišnji natječaj za dodjelu književne nagrade Fra Martin Edić pristiglo je 17 naslova. Dobitnik prve nagrade je pjesnik Luko Paljetak za zbirku poezije Pitom i Urlici, koji zbog zdravstvenih razloga nije mogao prisustvovati dodjeli. Možemo reći da je riječ o stanovitoj ljubavnoj poeziji, ali ne baš tipičnoj, budući da je cijela zbirka stanoviti omaž njegovoj pokojnoj supruzi koja je preminula 2019. godine. Tako da zapravo akademik Luko Paljetak u Pitomim Urlicima kao da bilježi nekakav dnevnik ili kronologiju te svoje bola, praznine koje osjeća nakon odlaska sa ovoga svijeta, one koja je zapravo njemu sve u životu. U drugom dijelu večeri kazališna predstava Ambrina Gostiona doživjela je svoju predpremijeru. Nastala je prema tekstu Ivana Jakočevića koji je za potrebe predstave prilagođen posavskom lokalnom govoru. Predstava govori o tome
kako se otvara nova gostiona. Naša predstava se zove Ambrina gostiona, dakle promijenili smo naziv. Dakle, otvaranje gostione, dovođenje pjevačice i oko toga nastane frka panika jer gazdarica ne želi pjevačicu i onda tu kreće priča, zabava. Ovo je nekako glazbeno-scenski spektakl. Pripreme za predstavu započele su u ožujku, a probe su bile duge i intenzivne. Budući da mi svi ovdje zapravo volimo to što radimo, bilo je dakle onda jako i zabavno i scena je scena, dakle scena je uživanje. Iako je bilo teško, ipak je prošlo sve kako treba. Osim članova kulturno-umjetničkog društva Kralj Tomislav i Stolice i prijatelja, predstavu su svojom svirkom upotpunili i njihovi tamburaši i harmonikaši. Stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Slijedi Dnevnik Plus, a gost kolege Marka Zeljke je akademik Božo Žepić. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.